Naša Katja Kušec danas je telefonom razgovarala s predsjednicom Splitskog gradskog vijeća i saborskom zastupnicom Nevenkom Bečić. Evo što je rekla. Svi građani koji su izlazili vani, a nisu imali potrebe izlaziti, su sami odgovorni ako im se nešto desilo. Nadalje, ako se radi o starijim sugrađanima, pa svi stariji bi trebali imati ili svoju djecu, a djeca su po zakonu dužna da skrbe o roditeljima, a ukoliko nemaju djecu, onda su mogli imati nećake ili nećakinje i tijekom života uspostavljati s njima korektne odnose. Ako nemaju nećake i nećakinje, a onda imaju susjede, pa su trebali graditi dobrosusjedske odnose. Danas u programu HTV-a da je riva kompletno zaleđena, da to... Pa zašto je trebalo ići na rivu? Šta treba ići na rivu? Pa vjerojatno ljudi imaju potrebe. Pa čekajte, gospođo, ko to ide negdje gdje je skroz zaleđeno? A i Marmontova je zaleđena također. Pa zašto treba ići Marmontova? Ima i druga ulica. Nije samo Marmontova i riva. Aha, prema tome, preporuka je svih ljudi od struke bila da se ne izlazi vani ukoliko nije potrebno izići vani, ukoliko nije viša sila u pitanju. A kako ćete se nositi sa činjenicom da primjerice svaka tužba bi mogla iznositi negdje u visini 15.000 eura? Kako će grad to podnijeti? Pa gospođo, svakoga može tužiti, ali u toj tužbi sigurno neće uspjeti. A ili ima grad možda novce ako slučajno neka od tužbi bude na korist građana dosuđena? Ali ne mogu je dobiti jer postoji suodgovornost, tako da to što vi govorite apsolutno ne stoji.